Ja sam to odlučio da radim na uređenim površinama grada Zagreba, na onim pozicijama gdje se mjesto poslađeno od strane Zrinjevca, gdje se drvo od strane Zrinjevca poslađeno osušilo. Gdje je umrlo. Gdje je zbog nebrige nestalo. To što mi sjedimo sada okruženi sa ovim stablima, znači da sjedimo ovdje u ovom parku, da tih stabala nema, temperatura bi bila 4 stupnje veća. I to bi bitno utjecalo na kvalitetu života svih nas. Ovdje ljudi na taj način ne razmišljaju. Ovdje ih ima konkretno 146 stabala koje, u ove zgrade koje sam ja posadio. Tako da je to definitivno broj koji živih stabala. Posadio sam ja puno više, ali živih stabala 146. I možemo, imam nekih na koji sam jako ponosan, koji su već velika, velika stabla, ozbiljna.